Gospodine potpredsjedniče Sabora, zamjeniče ministra, zastupnice i zastupnici. Pa evo da se vratim na uvodno izlaganje ministra koji je rekao da je ovo možda najljepši poklon Hrvatske Europi i da time Republika Hrvatska ulazi u krug europskih zemalja koji su te najmodernije metode implementirale u zakonodavstvo. Mislim da treba uzeti u obzir dakle, da ne postoji zajednička europska stečevina glede tog zakonodavstva. Treba uzeti u obzir da je vidljivo iz samog prijedloga zakona i sa njegovog u početnom dijelu uvodu da je zakonodavna praksa jako različita od europske države do europske države. Dakle, nema nekog ujednačenog modela niti u odnosu na uporabu jajnih stanica, niti zametaka, niti muških spolnih stanica. Dakle, nema nikakve ujednačene europske, niti zakonodavne prakse, pa čak ni nekakve slične ili ujednačene prakse u Europskoj uniji. To je što se tiče same prakse. Kad je riječ o načelima na kojima se temelji zakon, dakle, ministar je također naveo 6 načela na kojima se temelji zakon, neću ih ponavljati, ali ono čega nema, to je načela etičnosti, moralnosti. Dakle, načelo etičnosti u odnosu na bilo koji sustav etičnosti kao načelo na kojima se temelji zakon nije navedeno u načelima prema kojima je izrađen ovaj prijedlog zakona. Ovaj zakon sam po sebi je praktički trenutno najliberalniji vjerojatno europski zakon u postupcima umjetne oplodnje. U svojoj primjeni će biti vjerojatno jedan od najskupljih europskih zakona. Konzultirao sam prijašnjih nekoliko dana 10 kolega ginekologa i nekoliko kolega koji se bave pitanjem umjetne oplodnje. Nitko od njih nije znao ništa o ovom prijedlogu zakona. Dakle, navodimo da se javna rasprava odvijala 80 dana, dakle, nitko od njih nije bio upoznat sa prijedlogom ovog zakona. I ne znaju uopće koja su zakonska rješenja koje ovaj zakon donosi, uključujući trojicu kolega i kolegica koji rade na postupcima umjetne oplodnje. Nevjerojatno, ali je tako. Dakle, toliko o javnoj raspravi. I oni mene pitaju što taj prijedlog, je li o kom ćemo mi raspravljati, o čem se tu zapravo radi. Oni ni ne znaju, ne znam da na web stranicama Hrvatskog sabora mogu pogledati prijedlog zakona, pa sam mi rekao pogledajte, što drugo da vam kažem. Dakle, nisam siguran koliko i koji dio te struke i ljudi koji se tim postupcima bave i zaista upoznat s ovim prijedlogom zakona. Kad je riječ o samom zakonu, mi dosta smo pričali zakon ovako, zakon onako, pa bi se ja samo još jedanput referirao na one osnovne postavke i na one osnovne probleme koji meni svjetonazorski i kršćanski zapravo predstavljaju problem u tom zakonu. Dakle, uzme se 12 jajnih stanica postupkom izdvajanja od žene. Od tih 12 izdvojenih jajnih stanica određen broj, a moguće je i sve, se oplode i dobijemo 12 zametaka ili embrija. Od tih 12 zametaka ili embrija, 2, u težim slučajevima 3, vraćamo i idu u začeće. Dok preostale ili jajne stanice, ili ako je žena rekla hoću zametke, tada gotove zametke zamrzavamo. Na koje razdoblje ih zamrzavamo? Na razdoblje od 5 godina od tereta državnog proračuna. Po isteku tog razdoblja od 5 godina, u tom razdoblju te zametke u slučajevima ponovljenih umjetnih oplodnji možemo koristiti ukoliko je žena, odnosno taj par ne treba, pod jedan, nakon tog isteka mogu biti uništeni, pod dva, mogu ih donirati i pod tri, mogu o svom teretu još 5 godina, ali o teretu tog bračnog para, odnosno nekog drugog para, biti deponirani još sljedećih 5 godina. E sada, kome mogu biti donirani? Mogu biti donirani, dakle, izvan osobama koje su izvan bračnoj zajednici. Na koji način te osobe prema ovom zakonu dokazuju da su izvan bračnoj zajednici? Dokazuju temeljem ovjere potpisa kod javnog bilježnika. Ne temeljem davanje izjave koja predstavlja kršenje, koje predstavlja krivično djelo, već temeljem
ovjere potpisa kod javnog bilježnika. Oni koji su pravnici znaju što uključuje kategorija ovjere potpisa kod javnog bilježnika, ne uključuje nikakvu krivičnu odgovornost niti preuzimanje odgovornosti od strane bilježnika za istinitost navoda. Dakle, to u praksi znači da se bilo koje dvije osobe mogu susresti na ovom hodniku, otići kod javnog bilježnika, ovjeriti potpise, ne snose nikakvu odgovornost i s tim potpisima otići će, evo mi smo izvanbračni par. I treće, ti zameci mogu biti donirani i onim ženama koje će iskazati ili za koje će se utvrditi da su neplodne, a nisu ni u bračnoj ni u izvanbračnoj zajednici. Ovakav model, ova treća skupina, to svakako predstavlja otvaranje vrata prema donacijama zametaka istospolno orijentiranim osobama, odnosno ženama. To je treća kategorija. Taj dio, dakle oko manipulacija zametkom i oko njihovog darivanja, oko vrlo slabih kriterija praćenja darivanja i uporabe tih zametaka je ono što se meni osobno prema mom svjetonazoru nije prihvatljivo i zbog čega nikako ne mogu poduprijeti ovakvo zakonsko rješenje. I ono što sam rekao i prije, zapravo, dakle, Zakon o posvajanju je kod nas izrazito konzervativan, dok mi zapravo ne na vrlo liberalan način omogućavamo jednu heterolognu doniranje zametaka, dakle, ljudima koji biološki nisu roditelji, ni otac ni majka. Također pitanje identiteta davatelja. Dakle, ovim zakonom se utvrđuje da dijete ima pravo nakon napunjene 18. godine saznati tko mu je biološki roditelj ili roditelji, uključujući i donatora, da li, odnosno ukoliko mu to roditelj, da on treba saznati od svojih roditelja, a potom se obratiti vjerojatno u onu evidenciju iz koje će dobiti podatak o tome tko mu je biološki roditelj. To je jako, mislim, ako se čovjek upita što znači kad neko donira spermu i 20 godina kasnije mu pokuca na vrata jedna osoba i kaže, evo ja sam osoba kojoj ste vi prije 20 godina donirali spermu i vi ste moj biološki otac, onda za tim čovjekom dolaze djeca, evo ovo su te biološka polubraća i polusestre. Mislim da bi trebalo razmišljati da li je to takav model, pravi model, i da li se tako olako zakonski mogu takva prava osiguravati. Ja nisam siguran koliko sretnih, a koliko nesretnih situacija će to donijeti. I s druge strane, što će donijeti onoj obitelji u kojoj je to dijete odraslo? Njegovim zapravo pravim, a ne biološkim roditeljima i njihovom međusobnom odnosu. Kad je riječ o pitanju populacijske politike, dakle, još jedan put da si na to pitanje osvrnem, ne mislim da je ovo pitanje ima ikakve veze sa populacijskom politikom. Populacijska politika u slučaju postupaka te umjetne ili politički korektno medicinski potpomognute oplodnje je zapravo samo jedna fraza koja nema velike veze. Jer ako hoćemo uređivati pitanje populacijske politike, zaista bi ga mogli i trebali urediti. Mislim da je to jedno središnje društveno pitanje koje će se nametnuti ne nama u ovom mandatu, ali se nameće dugoročno ovom narodu i ovoj državi. I da, treba ga urediti, treba omogućiti da mlade obitelji mogu na vrijeme imati uvjete za stvaranje potomstva, da društvena klima, ne samo financijska potpora, već i društvena klima i radni uvjeti i cijelo to okružje bude poticajno za mlade obitelji da zasnivaju, da stvaraju potomstvo puno ranije nego do sada. Uzroci ovako visokom postotku neplodnosti posve su jasni. Oni su medicinski vrlo jasno definirani, ja se na njih sad neću osvrtati, tako da je pitanje prevencije neplodnosti o kojoj ministar baš nije toliko oran govoriti, pitanje prevencije neplodnosti i na koji način mi možemo društveno porast te neplodnosti prevenirati je vrlo jasan. Međutim, to je pitanje za Ministarstvo zdravlja. Dakle,
ja ukupno kažem kao osoba nemam ništa protiv medicinski potpomognute oplodnje, dapače to treba činiti, treba pomoći ljudima koji imaju probleme, ali sve ove postupke oko manipulacije zamecima i njihove uporabe ne bih mogao s tim biti suglasan. Hvala.